はい。Cambia. Vamos. Agora embora.
out with the keeper.
Vulnet! Vulnet! Колко? Колко? 5? Ако ме платиш, добре. Представя си, ще има. Да. Нищо. Работа, дома. Сега намазка. Да. Тук е почнато на кадети да игра. Да, това? Що би да съм? Ще игра. Ти играте ли? Ще игра. Абе, той вика. Ако бидете първи, ще ви давам. Ако бидете първи, ако не бидете нищо. Ела ти. Pa ne znam, razli se, to je za reprezentaciju. Koji ima šanse? Ali toliko zvijezde u klub ne čini. Umjesto godinama glatko treba je, mislim, gdje koje je bio. Njemačko. Jako federacija. Da, što mi jako kaže. Jako je jako. Dobro, sve skopje, više. Imaš na 3 vora, igraš zajedno tamo, odluči, ali te budiš od treba. Se treba provjera kiksne, a zadnja tu skopije da se ne gleda. Ide neki su. Znam da pa se Ili ne ja znam da se nema šanse. I negdje se pored 0 po 2-0, 0 dobro, na top ima